Jučerašnji dan i protekla noć bili su teški za građane Sokolca. Slučaj u kojem su muškarac i dijete sinoć bili zarobljeni na putu udaljenom 20 km od Sokolca nakon što je na put palo drvo zbog snažnog vjetra i snježnih nanosa je uspješno riješen. Pojedina sela oko Sokolca su potpuno odsječena. Kako bi ovu lokalnu zajednicu odblokirali od snježnih nanosa, na terenu danas intenzivno rade ekipe preduzeća Romanija Putevi, kao i dodatna mehanizacija potrebna za čišćenje. Jer imamo sutra i preksutra naše stanovnike koji treba da odu i na dijalizu, da žive po ovim selima, moramo, znači prvo do tih područja moramo doći. Jako nevrijeme zahvatilo i opštinu Han Pijesak, došlo je do prekida snabdjevanja električnom energijom, a veliki broj mještana je bez vode. Zbog pada određenog broja stabala na terenu su ekipe šumskog gazdinstva. Skoro svi lokalni putevi u Srebreničkoj opštini su neprohodni, ali su padavine prestale i u toku je čišćenje putnih pravaca i saniranje kvarova na elektromreži koje je izazvao vjetar na dalekovodima. Olujna bura pričinila je materijalnu štetu i u Trebinju. Uslijed jakog olujnog vjetra koji je sinoć zahvatio Hercegovinu, značajniju materijalnu štetu pretrpio i Mostar. To je da smo imali dosta polomljenih stabala, počupanih znakova, palo je nekoliko dimnjaka, crijepova, fasada, oštećenih automobila ima, ali o tome koje su količine šteta u ovom trenutku ja ne mogu govoriti. Snijeg je napravio pometnju i širom Srbije. Brojni putevi su neprohodni, a na teritoriji opštine Crna Trava proglašena je vanredna situacija. Na terenu su pripadnici MUPA koji evakuišu građane iz zabijanih područja. U jednom automobilu pronađeno je tijelo muškarca. Muškarac RČ, čije je beživotno tijelo pronađeno u zabijanom automobilu u rejonu sela Branjice kod Sjenice, umro je od posljedica smrzavanja, izjavio je danas ljekar doma zdravlja Sjenica Sanjin Mehmedbašić. Pripadnici sektora za vanredne situacije su na terenu zbog povećanih snježnih padavina i pomažu ugroženom stanovništvu. MUP Srbije saopštio da su tokom protekle noći na putu Novi Pazar Sjenica pripadnici vatrogasno-spasilačke jedinice evakuisali 20 osoba iz zabijanih automobila, među kojima je bilo 5 djece. Na Mokroj gori evakuisana su djeca iz zabijanog autobusa. Da, juče od 14 časova traje ova borba ovdje, pre svega za spašavanjem ljudi, građana, koji su nespremno prešli na put i to je najveći problem i nisu poštovali propise da se ne ide bez zimske opreme, bez lanaca. Gradonačelnik Beograda Zoran Radojičić izjavio je da je do pucanja vodovodne cijevi u blizini autokomande došlo zbog velikih temperaturnih oscilacija, te da je sada situacija pod kontrolom. Pronašlo se u mesto kvara, situacija deluje dosta drastično s obzirom da je velika količina vode se izlila, ali prema informaciji koju sada imam potpuno je definisano o čemu se tačno radi, u narednim satima će se rešiti taj problem. Jedan od problema koji je ostaje, s obzirom da je niska temperatura, plašimo se leda na putevima, ali će u tim delovima gdje se izlilo, bit će odmah tretirani solju. Materijalne štete ima i širom Hrvatske. Kod Masleničkog mosta prevrnula su se 3 šlepera, a u nesreći je učestvovao i jedan automobil koji je naletio na 2 prevrnuta kamiona. U prekidu su pojedine trajektne, katamarinske i brodske linije. Jak vjetar duvao je i na crnogorskom dijelu Jadrana, gdje su također padala stabla, dok je na sjeveru Crne Gore jaka mećava ugrozila kretanje vozila. Jak vjetar koji duva na području Nikšića odnio je krov sa studentskog doma Braća Vučinić, kao i sa jedne stambene zgrade i više drugih objekata.